Don Robert Čibarić, trenutno župnik župe Velike Gospe u Postranju i župe Svete Ane na Brgatu. Rođen sam u Janjevu, odrastao u Janjevu do svoje 14. godine. Nakon toga sam odlučio krenuti u sjemenište, započeo svoj sjemenišni put prema svećeništvu u Skoplju, nastavio u Zagrebu zbog ratnih okolnosti. Nakon mature u Zagrebu na Šalati u nadbiskupskom sjemeništu i nakon dvogodišnjeg studija u Splitu 5 godina boravio u Rimu i tamo diplomirao teologiju i magistrirao kanonsko pravo. Onda nakon toga postao svećenik, bio 5 godina u Mihajlu, 2 godine biskupov tajnik. Što se tiče mojih župljana trenutno u Brgatu, na Brgatu i Postranju, oni još uvijek mogu reći bez imalo pretjerivanja da nastoje živjeti svoju vjeru koliko je god to moguće u današnjim uvjetima i okvirima u kojima se nalazimo. Tako da oni zbilja redovno, na poseban način Brgat, obiteljski sudjeluju na svetim misama. Jednostavno oni se prihvaćaju i poštivaju jedno drugo, tako da sam sretan. Što se tiče ovdje grada, imam dojam od kad sam došao tu, evo tu sam već punih 9 godina, da ima jako puno hodajućih i samoproglašenih svetaca, a daleko je nažalost to od jedne žive vjere, ono što zapravo crkva kao zajednica vjernika očekuje od nas. Kršćanski zapad kojim smo dio mi, ovaj grad i ova naša domovina i naš hrvatski narod, od onih kršćanskih korijena nažalost odlazimo, ne u formalnom smislu, ali nažalost u jednom stvarnom životnom, da nam je vjera na neki način postala samo jedan privjesak koji s vremena na vrijeme stavimo kao ukras na sebe i onda se time ponosimo. I ta tradicija nažalost onda jest mrtva i ona nema na neki način nadu i budućnost, na što nas vjera u Isusa Krista, kršćanstvo, poziva da ona uistinu postane djelotvorna i životna u svakodnevnom našem životu. Čini mi se da kod mnogih, ako ne i kod svih, nažalost, ponestaje jedna svijest autokritičnosti i preispitivanje sebe, svojih vlastitih uvjerenja i života i života kao takvoga. Pa onda kažem, upali smo jedan isključivi, recimo tako, subjektivizam, formirali smo svoju savjest, tako smo uopće formirali, na temelju nekakvih proizvoljnih interpretacija možda koje nam dolaze od medija, od drugih nekih koji nam nameću jednu drugačiju kulturu života i onda zbog linije manjeg otpora se često prilagođavamo, a stvarno pravo iskustvo vjere ne doživljavamo, a pravo iskustvo vjere itekako nužno uključuje jednu kritičku svijest prema sebi i pokušaj onda popraviti ono što ne valja u našem životu, a to je zapravo jedan dugotrajni proces obraćanja. Da je imalo naša vjera živa i životna, zasigurno ne bi bilo toliko razvoda baš u našem gradu. Upravo radim već isto 9 godina na crkvenom i interdijecezanskom sudu prvoga stupnja u Splitu i zapravo uočavam upravo korijene tih problema zbog toga što mnogi pristupaju samom svetom sakramentalnom činu braka folkloristički. Zato što je mnogima to lijepo vjenčati se u crkvi upravo iz tih razloga, ne nažalost iz uvjerenja i stvarne svijesti da je to jedan, također poput vjere, jedan Božji milostni dar koji treba onda prihvatiti i s vjerom čista srca i nastojati onda da se ta milost u nama uistinu rascvijeta kako bismo onda postali, često znam reći, mirisno cvijeće jedni drugima. Ono što me smeta uvijek, jedan sud današnjih ljudi i vjernika čak,
koji kažu da današnji mladi nisu spremni trpiti jedne druge u braku, oni koji ulaze u brak. Ako polazimo temeljne pretpostavke i činjenice zapravo da je ljubav ta koja spaja dvoje mladih, pretpostavlja se da ona je počela postojati između njih dvoje i da ona jednostavno, ako je uistinu prava i stvarna istinska ljubav, neće nikada niti prestati, nego će ih ona dalje kroz život povezivati. A ljubav kao takva neće nikada dovesti drugu situaciju, jedan kompromis da bi netko nekoga trebao trpiti u tom bračnom životu. I mislim da je upravo tu jedna kriva percepcija i vjere, i crkve, i braka, i ljubavi, i svega onoga što je povezano s tim. Ne možemo reći da nema ljubavi, da nema vjere, jer upravo ljudi koji su pokrenuli postupak pri našemu sudu za utvrđivanje valjanosti, odnosno nevaljanosti crkvene ženitbe, upravo pokazuju da im je stalo do vjere i do sakramenta i na neki način žele to pozitivno riješiti u svoju korist, kako bi onda normalno mogli živjeti unutar crkve, pristupati sakramentima, ispovijedi i pričesti. Iako nastojim osobe koje nemaju jednostavne osnove za pokretanje takvog jednog postupka, nastojimo hrabriti osobe da je upravo crkva kao zajednica vjernika otvorena za svakoga, ali nažalost da zbog toga što se nalazi u jednoj situaciji i zbog te situacije ne mogu oni pristupati sakramentima, ona ih ipak prihvaća i, kao što kaže Papa, da su vrata vjere otvorene za svakoga i za svakoga ima mjesta u crkvi, samo pod uvjetom ukoliko je ta osoba, taj vjernik želi istinski živjeti vjeru, i ne samo to, nego rasti u spoznaji i sadržaja vjere koje nam crkva, eto, kao zajednica vjernika, kroz svoju živu 2000-ljetnu tradiciju nudi kroz svoj poklad vjere koji imamo, eto, danas. Ne može biti dobar vjernik loš građanin, jer vjera kao takva bi trebala imati itekako prepoznatljive pozitivne učinke na građanski život i život u gradu. Tako da je to zapravo jedan nonsens i to je ono licemjerno što ste postavili u prethodnom pitanju, da ljudi se pozivaju da su vjernici, a u stvarnosti su prema gradu, prema građanskim obvezama, prema državi nekorektni. Tako da je to ni u kojem slučaju, ni sa aspekta zdravog razuma, još manje sa aspekta vjere, prihvatljivo. Htio bih zbilja staviti na srce svakom čovjeku dobre volje i na poseban način vjerniku da ono bogatstvo vjere koje ovaj grad ima, koji je sve nas, evo, koji živimo ovdje, ja živim ovdje već 9 godina, ali kao Janjevac, kad se sjetim, uvijek su nas odgajali da smo mi potomci starih Dubrovčana. Kad se sjetim na samu pomisao i naziv Dubrovnika, meni se, dakle, trnci su me prolazili kroz tijelo. Upravo zbog te jedne veličine koju Dubrovnik ima kroz svoju višestoljetnu povijest, kojoj se divi cijeli svijet, i ta je povijest upravo postala bogata zbog prisutnosti kršćanstva, zbog toga što je kršćanstvo itekako bilo prožeto kroz sve pore i društvenog i građanskog života tadašnjega vremena. Ja se danas pitam kako i na koji način mi svi zajedno, kao crkva, kao grad, kao županija, koliko mi na koji način opravdavamo tu baštinu vjere, tu baštinu kulture, znanosti, umjetnosti, književnosti, i pokušajmo na neki način
se ponovno vratiti u povijest, ali da ta povijest za današnje vrijeme postane živa i životna kroz jedan naš drugačiji angažman nego što jest sad.